Potrošnje, evo sad u 12. mjesecu danas je došlo nekoliko i vaših kolega novinarskih upita, mislim da su iz porezne uprave dostavili podatke kako to već ustaljeno. Diseminiramo te podatke i dajemo vam ih naravno transparentno i javno da se analiziraju. Ne odskače nešto puno trendova cijele ove godine. Vi znate da već dulje vremena uspoređujemo podatke prije svega sa 2019. Dakle, od 1.1. do današnjeg dana, odnosno jučerašnjeg, što se tiče vrijednosti fiskaliziranih računa, oni su 4,2% viši nego 2019. U odnosu na 2020. te stope su kudikamo još jači. Sam 12. mjesec je također u plusu, pri čemu opet je trgovina na malo ta koja predvodi. Baš onaj uži segment trgovine na malo u ovih evo prvih 12 dana, 13, je nekih 8,5% više nego 2020, odnosno 19. Prosinac mjesec manje više postaje usporedivi 19. i 20. Vidjet ćemo sad kako će se odvijati stvari u razdoblju koje je ispred nas. Vi dobro znamo da predblagdanska potrošnja je uvijek nešto više. Ali s njom smo i računali originalno kad smo predlagali proračun i rebalans proračuna. To nije nešto što nas sada, da tako kažem, iznenadi. Dakle, to je dobrim dijelom već ukalkulirano sam proračun.